Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Dođite, kličimo Gospodinu, uzvikujmo Spasitelju svome. Aleluja. Dođite, kličimo Gospodinu, uzvikujmo hridi Spasitelju svome. Pred lice mu stupimo s hvalama, kličimo mu u pjesmama. Jer Gospodin je Bog velik, kralj velik nad svim bogovima. U njegovoj su ruci zemaljske dubine, njegovi su vrhunci planina. Njegovo je more, on ga je stvorio, i kopno koje načiniše ruke njegove. Dođite, prignimo koljena i padnimo nice, poklonimo se Gospodinu koji nas stvori, jer on je Bog naš, a mi narod paše njegove, ovce što on ih čuva. Oda danas glas mu poslušate, ne budite srca tvrda kao u Meribi, kao udan mase u pustinji, gdje me iskušavahu očevi vaši, iskušavahu, premda vidješe djela moja. 40 mi ljeta dodijavao naraštaj onaj, pa rekoh, narod su nestalna srca i ne proniču moje putove. Tako se zakleh u svom gnjevu, nikad neće ući u moj počinak. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Dođite, kličimo Gospodinu, uzvikujmo Spasitelju svome. Aleluja. Vjekovit stvorče stvari svih, što dan i noć uređuješ, i vazda ih izmjenjuješ, da ne muči nas dosada. Već glasnik dana javlja se i noćne straže kazuje, to noćno svjetlo putnika sunčane zrake doziva. On budi jasnu danicu i pred njom tmine uzmiču. On smeta kobnoj klateži i ona škodit prestaje. On tiša morske valove i duh mornaru povraća. On glavu crkve potiče da grijeh opere suzama. Na grešne spase pogledaj i okom svojim digni nas. Od gleda tvog se gubi glib i suze vru i peru grijeh. O svjetlosti prosvijetli nas i trgni nam odasna duh, da prvi nam te slavi glas i vratimo ti pjesmom dug. Nek bude Kriste kralju blag, sa Otcem tebi slava sva, kod Tješitelju presvetom i sad i u sve vjekove. Amen. Bože, tebe ja tražim, da moć tvoju gledam. Aleluja. O Bože, ti si Bog moj, gorljivo tebe tražim. Tebe žeđa duša moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha, žedna, bezvodna. U svetištu sam tebe motrio, gledajući ti moć i slavu. Ljubav je tvoja bolja od života, moje će te usne slavit. Tako ću te slavit za života, u tvoje ću ime ruke dizati. Duša će mi biti kao sala i mrsa sita, hvalit ću te kliktavim ustima. Na postelji se tebe spominjem, u bdjenjima noćnim mislim na tebe. Ti postade meni pomoć, kličem u sjeni krila tvojih. Duša se moja k tebi privija, desnica me tvoja drži. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Bože, tebe ja tražim, da moć tvoju gledam. Aleluja. Sva trojica zapjevaše u peći jednim glasom, slaveći i blagoslivljajući Boga. Blagoslovljen budi Gospodine. Aleluja. Sva djela Gospodnja blagoslivljajte Gospoda, hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Anđeli Gospodnji blagoslivljajte Gospoda, nebesa blagoslivljajte Gospoda. Sve vode nad nebesima blagoslivljajte Gospoda, sve sile Gospodnje blagoslivljajte Gospoda. Sunce i mjeseče blagoslivljajte Gospoda, zvijezde nebeske blagoslivljajte Gospoda. Sve kiše i rose blagoslivljajte Gospoda, svi vjetrovi blagoslivljajte Gospoda. Ognju i žare blagoslivljajte Gospoda, studeni i vrućino blagoslivljajte Gospoda. Rose i mrazovi blagoslivljajte Gospoda, lede i studeni blagoslivljajte Gospoda. Tuče i snijezi blagoslivljajte Gospoda, noći i dani blagoslivljajte Gospoda.
Svjetlo i tmino, blagoslivljajte Gospoda, munje i oblaci, blagoslivljajte Gospoda. Zemlja neka blagoslivlje Gospoda, neka ga hvali i uzvisuje dovijeka. Bregovi i brežuljci, blagoslivljajte Gospoda, sve raslinstvo na zemlji, blagoslivljaj Gospoda. Izvori, blagoslivljajte Gospoda, mora i rijeke, blagoslivljajte Gospoda. Kitovi i sve što se miče u vodama, blagoslivljajte Gospoda. Ptice nebeske, blagoslivljajte Gospoda. Sve divlje i pitome životinje, blagoslivljajte Gospoda. Sinovi ljudski, blagoslivljajte Gospoda. Izraele, blagoslivljaj Gospoda, hvali i uzvisuj ga dovijeka. Svećenici Gospodni, blagoslivljajte Gospoda. Sluge Gospodnje, blagoslivljajte Gospoda. Dusi i duše pravednih, blagoslivljajte Gospoda. Sveti i ponizni srcem, blagoslivljajte Gospoda. Hananijo, Azarijo, Mišaele, blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Blagoslivljajmo Oca, Sina sa Svetim Duhom, hvalimo i uzvisujmo ga dovijeka. Blagoslovljen budi Gospodine na svodu nebeskom, hvaljen i slavljen dovijeka. Sva trojica zapjevaše u peći jednim glasom, slaveći i blagoslivljajući Boga. Blagoslovljen budi Gospodine, aleluja. Kralju svojem neka klikću sinovi Siona, aleluja. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu i u zboru pobožnika hvalu njegovu. Nek se raduje Izrael stvoritelju svojem, kralju svom neka klikću sinovi Siona. Neka u kolu hvale ime njegovo, bubnjem i citrom neka ga slave. Jer Gospodin ljubi narod svoj, spasenjem ovjenčava ponizne. Neka se sveti raduju u slavi, neka kliču s ležaja svojih. Nek im pohvale Božje budu na ustima, mačevi dvosjekli u rukama, da nad pucima izvrše odmazdu i kaznu nad narodima, da im kraljeve bace u lance, a odličnike u okove gvozdene, da na njima izvrše sud davno napisan, nek bude na čast svim pobožnicima njegovim. Aleluja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Kralju svojem neka klikću sinovi Siona. Aleluja. Kratko čitanje iz knjige Otkrivenja. Spasen je Bogu našemu koji sjedi na prijestolju i jaganjcu. Blagoslov i slava i mudrost i zahvalnica i čast i moć i snaga Bogu našemu u vijeke vjekova. Amen. Kriste, Sine Boga živoga, smiluj nam se. Kriste, Sine Boga živoga, smiluj nam se. Koji sjediš desna Otcu, smiluj nam se. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kriste, Sine Boga živoga, smiluj nam se. Riječ Kristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama. U svakoj se mudrosti uzajamno poučavajte. Početak poslanice Galačanima, blaženoga Pavla, apostola. Pavao, apostol, ne od ljudi ni po kojem čovjeku, nego po Isusu Kristu i Bogu Otcu, koji ga uskrisi od mrtvih, i sva braća koja su sa mnom, crkvama u Galaciji. Milost vam i mir od Boga, Oca našega i Gospodina Isusa Krista, koji sam sebe dade za grijehe naše, da nas istrgne iz sadašnjega svijeta opakoga, kao što je volja Boga i Oca našega, komu slava u vijeke vjekova. Amen. Čudim se da od onoga koji vas pozva na milost Kristovu tako brzo prelazite na neko drugo evanđelje, koje uostalom i ne postoji. Postoje samo neki koji vas zbunjuju i hoće prevratiti evanđelje Kristovo. Ali kad bismo vam mi, ili kad bi vam anđeo s neba navješćivao neko evanđelje mimo onoga koje vam mi navijestismo, neka je proklet. Što smo već rekli, to sad i ponavljam. Navješćuje li vam tko neko evanđelje mimo onoga koje primiste, neka je proklet. Doista, nastojim li ovo pridobiti ljude ili Boga? Ili idem li zatim da ljudima ugodim? Kad bih sveudilj nastojao ljudima ugađati, ne bih bio Kristov sluga. Obznanjujem vam, braćo,
Evanđelje koje sam navješćivao nije od ljudi, niti ga ja od kojeg čovjeka primih ili naučih, nego objavom Isusa Krista. Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Milost vam i mir od Boga, Oca našega i Gospodina Isusa Krista, koji sam sebe dade za grijehe naše. Kad bih sveudim nastojao ljudima ugađati, ne bih bio Kristov sluga, koji sam sebe dade za grijehe naše. Iz izlaganja o poslanici Galačanima svetog Augustina biskupa. Apostol piše Galačanima da upoznaju milost Božju i da se vladaju kao da nisu više pod zakonom. Kad su Galačani čuli za milost Evanđelja, bilo je tu i nekih Židova koji su bili samo po imenu kršćani, ali još nisu shvaćali dar milosti. Oni su htjeli i dalje ostati pod teretom zakona koji je Gospodin Bog nametnuo ne onima što služe pravdi, nego grijehu, dajući pravedan zakon nepravednim ljudima da očituje njihove grijehe, a ne da ih ukloni. Grijehe uklanja samo milost vjere koja postaje djelotvorna po ljubavi. Ti su Židovi htjeli nametnuti teret zakona Galačanima, koji su već bili u milosti, uvjeravajući ih da im ništa ne koristi Evanđelje ako se ne obrežu i ne podvrgnu ostalim izvanjskim propisima židovskog obreda. I tako su počeli sumnjičiti apostola Pavla, koji im je propovijedao Evanđelje, kao da on ne opslužuje nauku i propise ostalih apostola koji su zahtijevali da i pogani opslužuju židovske zakone. Apostol Petar podlegao je sablaznima takvih ljudi i počeo se pretvarati kao da i on misli da poganima ništa ne koristi Evanđelje ako ne ispune terete zakona. Sam ga apostol Pavao odvraća od tog pretvaranja, kako kaže u ovoj poslanici. O tom se pitanju govori i u poslanici Rimljanima. Izgleda međutim da tu ovaj problem nije toliko naglašen, jer on okončava samu prepirku i stišava raspravu između vjernika židovskoga i poganskog porijekla. U ovoj pak poslanici piše onima koji su bili uznemireni strogim stavom Židova, jer su ih silili na obdržavanje zakona i povjerovali su im, kao da apostol Pavao nije istinu propovijedao kad nije htio da se obrezuju. I zato ovako započinje. Čudim se da se tako brzo odmećete od onoga koji vas je pozvao na milost Kristovu i da prelazite na drugo evanđelje. Tim je dakle uvodom ukratko značio bit pitanja. To je dosta jasno pokazao i u samom pozdravu, gdje se naziva apostolom ne od ljudi, ni po kojemu čovjeku, što ni u jednoj drugoj poslanici nije rekao, a za one koji su bili zato izjavljuje da nisu od Boga, nego od ljudi. Što se tiče autoriteta evanđelskog svjedočanstva, bilo je sasvim na mjestu da se smatra ravnim ostalim apostolima, jer nije postao apostolom od ljudi ili po čovjeku, nego po Isusu Kristu i Bogu Ocu. Iz izlaganja o poslanici Galačanima, svetog Augustina biskupa. Zakon nam je bio nadzirateljem sve do Krista, da se po vjeri opravdamo, a otkako je nadošla vjera, nismo više pod nadzirateljem. Prije dolaska vjere, pod zakonom zatvoreni, bili smo čuvani za vjeru koja se imala objaviti, a otkako je nadošla vjera, nismo više pod nadzirateljem. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Vi ste sol zemlje, ali ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti? Nije više ni za što, nego da se baci van i da ljudi po njoj gaze. Vi ste svjetlost svijeta. Ne može se sakriti grad što leži na gori, niti se užiše svjetiljka da se stavi pod posudu, nego na svječnjak da svijetli svima u kući. Tako neka svijetli vaša svjetlost pred ljudima, da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega koji je na nebesima. Riječ Gospodnja, slava tebi Kriste. Molitva srca. Ustavši veoma rano, pođe Isus na osamu i ondje je molio. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj.
Podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obećana usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Ustavši veoma rano, pođe Isus na osamu i ondje je molio. Hvalu iskažimo Kristu Gospodinu. On je naš dan i sunce naše koje rasvjetljuje svakog čovjeka i ne pozna zalaza. Gospodine, živote i spasenje naše. Stvoritelju svijeta, spominjući se Tvoga uskrsnuća, sa zahvalnošću prihvaćamo ovaj dan što nam ga Tvoja dobrota udijeli. Gospodine, živote i spasenje naše. Nek nas Tvoj dobri duh da nas pouči vršiti Tvoju volju i Tvoja mudrost nek nas svagda vodi. Gospodine, živote i spasenje naše. Daj nam radosno sudjelovati na nedjeljnom sastanku za stolom riječi i tijela Tvojega. Gospodine, živote i spasenje naše. Evo nas, Gospodine, pred Tobom, da Ti hvalu iskažemo za neizmjerna Tvoja dobročinstva. Gospodine, živote i spasenje naše. Osobna molitva. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Gospodine, Tvoja nam je milost jedina nada, a Tvoja zaštita jedina sigurnost. Molimo Te, snaži svoju obitelj neprestanim dobročinstvima. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla i priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala.